22 izlagača prehrambeno-poljoprivrednih proizvoda, obrta, tradicionalnih zanata i turizma iz Livna i drugih gradova predstavili su svoje proizvode na 3. livanjskom Agrotur sajmu. Nama je cilj i želja doista da snažnije povežemo grad Livno sa svima koji u Livnu nešto rade, od naših gospodarstvenika, od naših OPG-ova, doista sa naglasom ovim agrotur, znači povezivanjem OPG-ova i turizma koji u našem gradu iz dana u dan raste. Najviše od svega na Livanjskom sajmu ipak je bilo livanjskih prepoznatljivih proizvoda, sira i meda. Imamo svoje ovce, krave, radimo znači od svoga mlijeka, baš od početka pa do kraja, baš smo zaokružena priča. Ne proda se možda čak trenutno tu nešto sad previše, ali neki kontakti se ostvare pa nekada na jesen, na sljedeću sezonu i tako već imamo kupce koji su nam poslije standardni kupci. Na sajmu se već godinama predstavlja i nadaleko poznata livanjska mljekara. Ovoga puta sa sirom, za čije stvaranje potrebno čak 200 litara mlijeka. Tu je negdje oko 19 kila, znači negdje oko 200 litara mlijeka je bilo potrebno da se napravi ovaj sir tu. On nije za prodaju, on ide ovako na degustacije, na promocije, na druženja, znači u promotivne svrhe. U sklopu sajma održala se i manifestacija Dani meda Herceg-Bosanske županije, gdje su se dodjeljivale zlatne, srebrne i brončane diplome. Posebne nagrade, 2 zlatne pčele, otišle su u Posušje i Glamoč za najbolji medljikovac i najbolji cvjetni med. A tajna je u radu, a ja sam inače seleći pčelar, imam 5 prikolica koje razvozim po terenu i ostavim SMS vage. I one meni jave večeri kako je stanje. I na osnovu tih vaga ja premještam ostale košnice. Naš med najkvalitetnija, mislim, na području cijelom. Jer naša županija, ja mislim da je svaki med zlatni ako mu se ništa ne radi. Ako je normalno pčela napravi takav, nemoj ga dirati, bit će najbolji sigurno. Dodajmo da je održavanjem 3. livanjskog sajma Agrotur počeo niz manifestacija koje će uvesti Livno i njegove građane u proslavu Dana grada Livna.